Samo evo kratko bi dao priopćenje. Evo, veliko otpor sam dobio od članstva Hrvatskog generalskog zbora. Od osnutka generalskog zbora nije nikad bilo 83 člana Hrvatskog generalskog zbora. Dobio sam potporu i obavezu od 60 članova Hrvatskog generalskog zbora je glasovalo za mene, za moj program i moj stožer. Mi smo napravili program i na kraju ćemo ga ovdje podijeliti, koji je u dvije točke. Prva je točka strateško promišljanje i viđenje i Hrvatske, savjet za strateška razmišljanja, viđenje demografije Republike Hrvatske i odlazak mladih. Druga je tamo točka, isto viđenje i razvoj Hrvatskog generalskog zbora kao strateškog partnera u vezi okruženja, pitanja strategije, pitanja nacionalne sigurnosti, pitanja obrane. To sve pitanja koje generali trebaju dati svoje viđenje i mišljenje i vladi i svim tijelima u državi. S tim da budemo savjetodavno tijelo i da doprinesemo boljem razvoju i oružanih snaga, a i sigurnosti Republike Hrvatske. Evo, u tom programu ne bi govorio danas, surađivat ćemo, ako imate pitanja možete pitati, tu sam na raspolaganju. Koliko ćete biti aktivni i vidljivi? Imat ćemo redovitu kontakt s vama, imamo namjeru, reći vam, i to nas je privuklo radi mjera COVID-a i svega, radi dislociranja hrvatskih generala, tu su i admirali iz Mora i Slavonije generali. Mi